nedužaka je zapravo negdje 1920-ih, 30-ih i to najviše dugujemo profesoru Juraku, koji bio je zapravo osnivač zavoda i većinu ovih izlazaka je on. Tu imamo dosta rijetkih bolesti. Evo tamo. Imala je ozljedu kralježnice, pa nije mogla hodati na zadnje noge, pa imala je niske trombocite, pa je pokrovala spontano u kralježnicu. 4 godine. I nije uopće mogla hodati, a sad ono s terapijama se svi sad je ovdje. Imate još članova obitelji i ljubimaca osim? Ljubimaca ne, ona je jedini ovoga pas u obitelji. Tako. Vas? Ma da. Želim uspješan. Hvala. Hvala. Hvala.